U Podgorici je zabilježen pad cijena zakupa nekretnina, koji u pojedinim slučajevima iznosi između 15 i 30%, pokazuju podaci Agencije za nekretnine. Kao jedan od glavnih razloga navodi se odlazak većeg broja stranih državljana iz Crne Gore, što je dovelo do smanjenja potražnje i povećanja ponude stanova na tržištu. Kada su cijene zakupa u pitanju u Podgorici, možemo reći da za garsonjere sada možemo izdvojiti. Kada govorim konkretno za City kvartir, jer je negdje najtraženija lokacija bila za strance pa i za naše državljane. U iznosu od 300 do 350 eura možemo sada naći garsonjeru u City kvartu. Od negdje 400 do 500 eura možemo naći jednosoban stan, dok za dvosoban stan je potrebno izdvojiti između 500 i 600 eura. U drugim dijelovima Podgorice također je prisutan pad cijena, tvrdi Lekić Krunić. Možemo reći da za garsonjeru na starom aerodromu Zabilu ili za Goreću možemo izdvojiti nekih 250 do 300 eura za garsonjeru, za jednosoban od negdje 320 do 450 eura, dok za dvosoban stan može se negdje naći tu između 400 i 500 eura. To sad sve zavisi da li je novogradnja, da li je starogradnja, kako je stan opremljen i svi ti neki faktori koji utiču na formiranje same cijene. Iako građani smatraju da se ove cijene ne vide u praksi, Lekić Krunić demantuje takve navode. Jer su ovo izvori baš sa terene i negdje svakodnevno se susrećemo sa svim tim, oglašavamo te nekretnine, u komunikaciji smo sa svim tim vlasnicima, tako da definitivno me niko ne može demantovati što se samih cijena tiče, jer da kažem, prosto mi smo na terenu i negdje mi smo ti koji, da kažem, i najbolje možemo i vidjeti sve te cijene. Dodaje da postoji mogućnost daljeg pada cijena zakupa stanova. Ja mislim da će se vratiti čak i na stari iznos cijena zakupa kada je jednosoban stan u pitanju do prije 2 godine. Možemo reći da je to u City kvartu najskuplji stan bio 350 eura. Tako da mislim da će ponovo biti vrijeme za to, jer prosto ljudi će biti prinuđeni da daju zakup nekretnine po jeftinijim cijenama, jer prosto nema ko da ih zakupljuje, a naši državljani definitivno nemaju budžeta za takve cijene. Tržište zakupa u Podgorici mijenja se, a pad cijena stvara priliku za one koji traže povoljnije stanove. Dok se vlasnici prilagođavaju novoj potražnji, ostaje da se vidi koliko će dugoročno cijene ostati na sadašnjim nivoima.